samo na branu, dva prsta. Želi netko probat? Dobro. I ova dva prsta više na ovaj kostani dio brada. Ovako. I digneš najviše nazad. Skorijem. Da. Lijeva gore. Nasanješ se ovako. Da, ovdje moram uvijek. Već u 30. Ove, ispraži ove prste. Aha, ovako. To. Bravo. E, tako. Samo dlanom. A sad ne znam više ovaj to dio dlana. Ja ti želim kad ozdravaju. Dobro. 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 Ajde, elevira je. A, sad zovem 1.9.4. U kojem je položaj? Kažem mjesto. Ruka je u elevaciji da se... Ali to je dovolj vremena. Jer pristupi će biti to je moć, Valerija, što je moć?